Pozdrav svima ljudi, danas ćemo raditi jednu prestrašnu i prejezivu stvar. Danas ćemo gledati jedan prestrašan video koji sam pronašla na kanalu Lime 360 VR i video je bukvalno prestrašan i prejeziv, a radi se o Hagi Vagiju. Tako je Hagi Vagi je viđen u stvarnom životu u nečijoj kući. Možete li to zamisliti? Ja ne znam što bih napravila da se Hagi Vagi nađe u mojoj kući, tako da danas idemo pogledati taj video koji je bukvalno prestrašan. Na početku se sve čini u redu, televizija, dnevna soba, kao sve full, kao okej. Oh my god, jeste ga vidjeli? Oh my god, vidite ga ovdje kakve on to zube ima, znači bukvalno isto kao i u igrici. Oh my god, vidite samo te oči, bukvalno je odvratan. Idemo nastaviti dalje. Što će se sada dogoditi? Gdje je on? Jel se on sakrio? On bukvalno trči kroz kuću. Šta je ovo? Oh my god, ljudi moji, ja sam se naježila. Vidite ga kako je odvratan. Okej, ovo je sada druga kamera. Kao gleda na stepenice. Ovo je ženski Hagi Vagi. Pogledajte kako je ružna. Oh my god, znači bukvalno je samo nestala. On ima bukvalno neke magične moći. Nevjerojatno, čovječe. Iz tavana, znači to su oni zvukovi koji su se čuli na tavanu. O, da, definitivno vidite kako je odvratna fujčina. Gdje je sada nestala? Gdje će se sada pojaviti? Pogledajte, ona bukvalno šeta po kući. Šta je ovo? Ovaj video je, ljudi moji, prestrašan. Ja ne mogu da vjerujem šta sam ja upravo pogledala, čovječe. Ja sam se bukvalno naježila. A sada prelazimo na drugi video, isto sa kanala Lime 360 VR, da vidimo što se ovdje događa. Ok, ovo je znači normalna soba, ja se kao budim, sve je ok, sve se čini savršeno, sve je sada u fullu, gledam kroz kako se tako teleportirao bukvalno s jednom... On trči kao Naruto, on trči kao Naruto, ne, on trči kao Naruto, bukvalno trči kao Naruto. Šta se ovdje događa, kako se on tu nalazi, čovječe, šta je ovo? On je bukvalno tu stojao, čovječe, tu je stojao, pazi se, gledaj na jednu stranu i sada gledaj na, nemoj gledati na drugu, nemoj, oh my god, znala sam da ne trebaš da gledaš na drugu, bježi. On će te juriti, bježi, brate, radaj, brate, samo trči, oh my god, trči prema tebi, bježi, sakri se, oh my god, on ga je ulovio, okej. Ovaj video je bukvalno strašniji od onog prvog. Napišite mi u komentaru koji je video vama bio strašniji. Sada gledamo treći video za danas u kojem se isto radi o Hagi Vagiju, a sada ćete vidjeti o čemu je točno riječ. Nalazim se u nekom kao helikopteru i letim iznad predivnog grada. Ovo zaista predivno. To je džinovski Hagi Vagi. Pogledajte samo koliki je i odvratan je, pogledajte te oči buljave i ta usta, šta se desilo s njegovim rukama, pogledajte kako mlati, oh my god, pucaj ga brate, što čekaš, pucaj ga, bam, i uništi ga, on će pojesti onu zgradu, on će pojesti ovu zgradu, on će pojesti ovu zgradu, hej, zašto mu se približavaš, ranaj, bježi, oh my, to on, kralju, pucaj ga, ubi ga, bukvalno ga, sruši ga, njemu ništa nije, on je neuništiv, ovaj Hagi Vagi je neuništiv, oh my god, ubi ga brate, ubi ga, pa pojesti, on će tebe pojesti, znala sam, ne, ja sam znala, a ljudi moji, evo i četvrtog videa. Šta se ovdje događa? Neko spava na krevetu i evo ga gledate, on te gleda čovječe, on te gleda i on će te pojesti. Ja ti kažem da će te on pojesti, poješćete, oh my god, dvoje ih je,
To su Kissy Visi i Hagi Vagi. Ako sam zapamtila kako se zove ženski Hagi Vagi, oh my god, on je prestrašan. On ti trči po kući, brate, probudi se. Brate, probudi se, vjeruj mi, brate, probudi se. Oh my god. Ne, on će te pojesti, on će te On te gleda, čovječe. On ti nešto radi s glavom. Hej, ili s nogama. Kako ti spavaš, što te... On će te Otkinuo mu je glavu. I sada je ona lutka iz Squid Gamesa? What? Kako je to? What? Kakve ova ima naočare? Što se ovdje događa? Oh my god, ljudi moji, što se ovdje događa? Kakvi su ti zvukovi? Kakvi su ovi zvukovi? Pogledajte ih samo kako su... Ne, ovo su najodvratnija stvorenja ikada, bukvalno. What? Čoveče? Ovo je prestrašno. Ali pogledajte kako trči nekako čudno, čovječe. On me gleda. Ovo su, ljudi moji, bili najstrašniji videi koje sam ja vidjela bukvalno ikada u životu. A vama, ako se svidjelo, ne zaboravite baciti ogromni like i ne zaboravite se subati na kanal kako bi što prije došli do tih 10.000 subscribera. I ja vas pozdravljam do sljedeće epizode.